8. veljače 1945. partizani su u samostanu na Širokom Brijegu likvidirali 12 širokobrijeških fratara, a čak 66 fratara iz Hercegovačke Franjevačke provincije ubijeno je tijekom i neposredno nakon Drugog svjetskog rata. Nisu Hrvati u Bosni i Hercegovini bolje prošli ni nakon posljednjeg rata. Na području župe Kotor Varoš u entitetu Republike Srpske do početka rata živjelo je oko 5.500 katolika. Sada ih ondje stalno boravi samo 230. Među malobrojnim katolicima u naseljima župe Kotor Varoš najviše je starijih koji žive teško. Pa da ima baš neki povratak, uglavnom baš masovno nema. Pojedinačno ima, uglavnom ljudi dolaze čiste i sređuju i tako to. Na slabe povratak ponajviše utjecalo to što se kasno krenulo sa tim procesom i što vlasti entiteta Republike Srpske nisu bile blagonaklone prema povratnicima. Nije bilo uopće nikakvog plana ni strategije jednog održivog povratka, tako da ono malo što se ljudi i vratilo, znači to je vratilo se više na svoju ruku i koji su bili jednostavno hrabri i došli su i vidjeli su da se može. U Bilicama je do rata živjelo 550 katolika. Sada je selo spaljeno, razoreno, opustošeno i prazno. Obnovljene su samo dvije kuće, ali nisu useljene. Po OPEK-om programu iće sada dvije u naredno 2-3 mjeseca, a ima barem ono što je predano oko 15 kuća, znači iz ovaj regionalnog povratka stambenog zbrinjavanja kuća, pa se nadam da će to sve proći da bi moglo nešto se opet živnut vratiti. U 6 naselja župe Sokoline, u kojima je prema popisu iz 1991. godine živjelo više od 1500 Hrvata, nema ni jednog povratnika, kaže Marko Bilobrk, dok s puno emocija pokazuje srušenu rodnu kuću. Jako sam dužan, je sad valjda će nešto se pokrenuti sad sa ovim obnovama i sa nekakvim ovim zahtjevima koji su išli. Nešto bolje stanje s povratkom je u župi Vrbanjci, gdje se od prijeratnih 3300 katolika vratilo 35. Fino mi je, mirno mi je, samo malo opustošeno, nema naroda, nema toga ko što je bilo prije rata i to sve. Evo, dobrih i pomaka, što dosta ljudi, evo, baš prošle godine već 10 kuća koji ljudi sami svojim snagama ili nanovo grade ili obnavljaju i uživaju ovdje provesti vrijeme. U općini Kotor Varoš kažu da rade na projektima dovođenja električne struje, vode i uređenja cesta. Očekuje se da će ove godine u sklopu regionalnog programa stambenog zbrinjavanja početi nešto intenzivnija obnova kuća hrvatskih povratnika.